Najuspješnijim poduzetnicima grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije dodijeljene zlatne kune. Vijećnici Županijske skupštine Zagrebačke županije održali vrlo konstruktivan aktualni sat. Hoće li porast cijena goriva dovesti do domino efekta poskupljenja usluga i roba? U Kraljevcu na Sutli svečano otvorena nova tržnica. Zaprešićke odbojkašice poražene u finalu Kupa regije na domaćem terenu. Izložba Gorane Težak, dobra stara budućnost, otvorena u Samoboru. Malim, srednjim i velikim trgovačkim društvima dodijeljene su zlatne kune. Ovogodišnji su dobitnici zlatne kune za Zagreb, Končar, Nanobit i Gamepires. Ja bih rekao da smo kroz drugi niz godina organizirani tako i radimo na taj način da čak i ovakvi poremećaji nas ne dočekaju nespremne. Naravno, uvijek tu postoji mnoštvo izazova, ali ja mislim da je ekipa koja vodi biznis i kompaniju svjesna potencijalnih problema. Najuspješnija trgovačka društva Zagrebačke županije su Klima oprema, Axilis te Philip Metal i partneri. Pandemija nije na nas utjecala, jer jednostavno takva je grana industrije. Nismo osjetili nešto. Sad recimo osjećamo u dobavljivosti materijala, u cijenama. U 20. nije to bio slučaj. Imali smo stare ugovore koji su bili potpisani, jednostavno išlo je svojim tokom. Jel? U 19. recimo u 2020. Ja ne znam točno, ali bio je rast 20 i nešto posto. Na svečanosti dodjele priznanja istaknuto je da ovogodišnje nagrade imaju posebno značenje jer se dodjeljuju za poslovanje u 2020. godini. Godina je to obilježena svjetskom pandemijom koronavirusa te razornim potresima u sjeverozapadnoj Hrvatskoj. Imali smo lockdown, imali smo potres. Tako da u toj dvostrukoj nevolji sve firme koje su uspjele poslovati i još tome uspješno poslovati zaista kapa dolje. Prošla godina bila je obilježena pandemijom i krizom gospodarstva. Mnoge firme, nažalost, nestale su. Mnoge firme više ne funkcioniraju. Mnoge firme su preživjele zahvaljujući potporama države, ali ima i firme koje su pandemiju i krizu prihvatile kao izazov. I kao veliku priliku, a to su firme koje su danas dobile plaketu Zlatna kuna Komore Zagreba. S godišnjim prihodom poduzetnika od 368,9 milijardi kuna, grad Zagreb vodeći je u Hrvatskoj. Zagrebačka županija s prihodom poduzetnika od 56,8 milijardi kuna slijedi ga u rezultatima poslovanja prema obrađenim godišnjim financijskim izvještajima za 2020. godinu. Zadovoljni smo što danas možemo nazočiti dodjeli Zlatne kune najuspješnijim poduzetnicima u proteklom razdoblju na području Zagrebačke županije i grada Zagreba. Ono što svakako želim istaknuti da Zagrebačka županija daje snažnu podršku gospodarstvenicima, obrtnicima na području Zagrebačke županije. Glavnina poslovanja poduzetnika Zagreba i Zagrebačke županije temeljena je na prerađivačkoj industriji, trgovini te industriji informatičke tehnologije. Zagreb i županija prednjače po ukupnim prihodima poduzetnika, broju zaposlenih i prosječnoj mjesečnoj neto plaći. Zlatna kuna nagrada je za uspješnost u poslovanju i doprinos hrvatskom gospodarstvu od samostalnosti Hrvatske koja se dodjeljuje u tri kategorije. Zlatna kuna u kategoriji velikih trgovačkih društava za 2020. godinu dodijeljena je tvrtki Omco Croatia, u kategoriji srednjih ZMH Horvat, a u kategoriji malih trgovačkih društava plaketu Zlatna kuna dobila je tvrtka Rusan Mikron. Dokaz naše kvalitete, našeg dugogodišnjeg rada, ulaganja u tvrtku, u strojeve, u djelatnike, definitivno velim jedno veliko priznanje koje nas potiče da budemo još bolji, da zaposlimo, da radimo i još veće promete. Evo, drago nam je da smo ove godine ponovno dobili nagradu, da je tvrtka prepoznata u toj kategoriji srednjih poduzeća. Drago mi je da jedna prehrambena tvrtka koja se bavi proizvodnjom i preradom u prehrambenom sektoru također ostvaruje dobre rezultate. Koja je po redu, svaka nam je draga jer svaka potvrđuje našu izvrsnost i našu upornost, da ne velim i tvrdoglavost u tom našem nastojanju da budemo bolji, da budemo svjetski prisutni. Župan Kolar čestitao je dobitnicima i naglasio važnost izvoza, a predsjednik Županijske komore Krapina izrazio zadovoljstvo gospodarstvom u pandemijskoj godini.
koji su pokazali da se u najtežim mogućim uvjetima poslovanja može postići fantastičan rezultat. To su upravo oni napravili i cjelokupno naše gospodarstvo u 2020. godini. Prema najavama i razgovorima 2021. godina će biti minimalno na razini 2020. ali svi zajedno vjerujemo da će biti i bolja. Za nas je prva pandemijska godina završila, evo upravo još malo pa će biti druga pandemijska godina dobra. Mi, čuli ste već i prije, možemo biti zadovoljni i na neki način i sretni. Tvrtka Omco Croatia planira proširenje kapaciteta, pri čemu je županija spremna pomoći oko što bržeg izdavanja građevinske dozvole kako bi tvrtka mogla započeti s radom. Da, on. U Zagrebu je održana sjednica Skupštine Zagrebačke županije s dnevnim redom koji je obuhvaćao 60 točaka. Vijećnici su na aktualnom satu postavljali pitanja vezana uz izgradnju mosta preko Save kod Zaprešića, obrazovanje, sport i kulturu. Da, onda naravno... Nakon što se sat vremena utvrđivao dnevni red, sjednica Skupštine Zagrebačke županije s objemnim dnevnim redom od 60 točaka nastavljena je aktualnim satom. Vijećnici su postavljali pitanja vezana uz promet i izgradnju cesta, izgradnju mosta preko Save kod Zaprešića, kulturu i obrazovanje. Da li je potrebno lobirati ili se već stvarno taj projekt radi, radi na tom projektu mosta koji će spojiti Svetu Nedelju Zaprešić i znamo li okvirne rokove i plan financiranja projekata? Mogu reći da smo u suradnji s Ministarstvom mora, prometa i infrastrukture pokrenuli aktivnosti, točnije samu studiju izvedljivosti sa analizom troškova i koristi to za projekt Mosta preko Save. Da će most biti gotov do 2025. godine iz nove omotnice europskih sredstava. Trenutno smo u fazi pripreme dokumentacije za ishođenje lokacijske dozvole. Pitanje je da li je predviđeno u sljedećem godišnjem razdoblju ovoga proračunu ili u nekom drugom proračunu izgradnja ovoga škole, osnovne škole u Dugom Selu. Ono što sad Zagrebačka županija čini je u principu pokušat ćemo tu školu, s obzirom da je ona projektirana za rad u dvije smjene, pokušat ćemo doprojektirati na način da možemo tu školu treću u Dugom Selu prijaviti na Fond za oporavak i otpornost. Vi znate da je država za tu namjenu osigurala 2,8 milijardi kuna u budućem razdoblju za gradnju novih škola ili dogradnju postojećih za cjelodnevnu nastavu. Zanima me jesu li i u kojoj mjeri ostvareni programi financirani javnim pozivom za predlaganje programa u kulturi i športu, u kulturi i športu za ovu godinu. S tim da me opet posebno interesira koliko je novaca osigurano za športski savez osoba s invaliditetom za ovu godinu. U 2021. godini to je 265 tisuća kuna. Isto moram reći da imamo vrhunsko postignuće člana tog našeg sportskog saveza. To je Velimir Šandor koji je na paraolimpijskim igrama u Tokiju osvojio srebrnu medalju. Kao što znamo, programom javnih potreba u kulturi obuhvaćeni su svi oblici poticanja kulture i kulturnih djelatnosti koji pridonose razvitku i unapređenju kulturnog života Zagrebačke županije. U knjižničnoj, izdavačkoj i ovim drugim djelatnostima koje sam već spomenula, programi su financirani u potpunoj mjeri kao što su i predloženi, znači sve se odvijalo prema planu. Pročelnik Vjeran Štublin dodao je kako je do 24. listopada otvoren natječaj za stipendiranje učenika i studenata. S prosjekom od 750 kaznenih djela na 100.000 stanovnika, Zagrebačka županija proglašena među sigurnijima u Republici Hrvatskoj. Više informacija s održane sjednice Županijske skupštine Zagrebačke županije donosimo u sutrašnjem informativnom programu. Ovaj tjedan zabilježen je veliki rast cijena goriva, pogotovo je skočila cijena dizela koji nikada nije bio skuplji. Kako će ovo povećanje cijena utjecati na cijene ostalih roba i usluga?
Mnogi građani Hrvatske koji su sa svojim limenim ljubimcima ovaj tjedan došli na benzinsku crpku, ostali su zatečeni novim cijenama goriva. Iako je psihološka granica od 11 kuna po litri bila probijena već prije, posljednji skok cijena ipak nije prošao neopaženo u javnosti. Tako ćete danas litru benzina ili dizela platiti između 11 kuna i 26 lipa i 11 kuna i 60 lipa, što pak znači da će vas puni prosječni spremni goriva od oko 40 litara ispasti oko 15 kuna skuplje za dizel, odnosno oko 9 kuna za benzin. To je tako i to je žalostno, eto, da to događa. Pa razmišljam o vozilu na plin, jednostavno da kupim. Ne možete bez auta, kad imate malo dijete, i auto obavezno, da. Politika čista, kaj? Politika i zarada naftnih kompanije. Ajoj. Teško nekaj reći, ali kaj tu je? Nemrete vi to ništa napraviti. To su cijene koje su na europskom tržištu i mi se ravnamo po tome. A sad, kak će to dugo i kaj bu vlada tu napravila, budemo vidjeli. Vidite nastavak ove situacije? Pa, siromašni će se manje voziti, bogati sve više, raslojavanje sve veće i to je to. Koliki će udar ovo povećanje cijena goriva ostaviti na kućnom budžetu građana, tek je za vidjeti. Kako u prosjeku svaki drugi Hrvat posjeduje osobni automobil. Realno je zaočekivati rast cijena usluga, dobara i roba, kako bi prijevoznici, proizvođači, dobavljači kompenzirali veće cijene goriva. Veliki je problem prije svega poremećaja tradicionalnih opskrbnih lanaca. Drugi je veliki problem rasta cijena svih energenata, i ne samo energenata zapravo, nego svih dobara. I treći je problem inflacija koja se najavljuje, koja je sasvim sigurno tu pred nama. Nadam se da neće biti onakva kao što je bila onih 80. godina, ali sasvim sigurno inflacija je već počela. Pa nama je u biti veći izazov cijena materijala nego troškovi energenata. Dakle, to će sigurno u jednom dijelu utjecati na poslovanje, ali u ovom trenutku je glavni izazov porast cijena materijala, odnosno logistika i supply chain. Provjerili smo i cijene goriva u susjednim zemljama, tako primjerice Austrija, Slovenija i Mađarska imaju jeftiniji benzin i dizel od Hrvatske. U Srbiji su pak cijene po litri manje u prosjeku oko 1 kune, a u Bosni i Hercegovini one su niže gotovo za 2,5 kune po litri. Tako je. Ja ću recimo Bosna prva koja nije Europska unija. Kad odem tamo blizu, ne da često obavezno, natankiram auto, već je velika razlika. Na tank goriva usparate 150 do 200 kuna. Za kraj valja zaključiti kako je definitivno prošlo vrijeme jeftine vožnje osobnim automobilom, pa bi svi zajedno trebali početi razmišljati o alternativama, odnosno održivim načinima prijevoza, poput pješačenja, bicikliranja i javnog prijevoza. A vezano za temu dana, naš Duje Odvitović u studiju 2 televizije Zapad ugostio je predsjednika HUP-ove koordinacije javnolinijskih prijevoznika, gospodina Hrvoja Meštrovića. Duje, izvoli. Hvala Mirna. Evo, gospodine Meštrović, mnoge gospodarske sektore pogodio je rast cijena goriva i sirovina energenata, pa porast cijena goriva, pogotovo veliki rast cijene dizela, sigurno je pogodio javnolinijske prijevoznike. U ovome trenutku djeluje da je pitanje kada, ne hoće li se povećati cijena vaših usluga. Znači, generalno gledano u Hrvatskoj će doći do povećanja sad sigurno u svim aspektima prijevoza, tako i putnika. Ono što je, recimo, igra sad, što se tiče bar Zagrebačke županije, dobra vijest je da smo imali u ponedjeljak sastanak sa županom Kožićem i obavijestio se da će ovaj tjedan, odnosno danas, je bila na skupštini točka broj 41 kojom je izglasana mogućnost sklapanja ugovora o javnoj usluzi za područje Zagrebačke županije, za županijske linije. To znači da županijski prijevoz ima to sigurno financiranje, pa će bar taj dio prijevoza biti zaštićen od povećanja cijene, odnosno, ja bih rekao, doći će do jednog održivog konačnosti posla, tako da će ti putnici unutar županije imati osiguran prijevoz. Još ostaje problem međužupanijskih, odnosno linija prema Zagrebu, ali one nisu toliko ugrožene koliko su ove unutar županije. Tada je to jedan dobar znak. Evo, ovaj put pozdravljam Zagrebačku županiju, što je prva u Hrvatskoj koja je tako nešto uspjela provesti. Evo, roditelje sigurno zanima i što će se dogoditi s prijevozom učenika, kako se ugovori za tu vrstu prijevoza potpisuju početkom godine? Da, znači imamo prijevoz učenika osnovnih škola koji je u obliku posebnog prijevoza, on je za sada osiguran. Mi smo u dosadašnjim, kako je rekao, povijesti, kad je došlo do ovakvog povećanja cijena, onda pregovarali sa županijom i
dogovorili jedno malo povećanje cijena da amortiziramo te troškove. Tako da mislim da će se to sad isto dogoditi na isti način, ali istovremeno će se, ja mislim da će se i taj prijevoz isto uklopiti u taj javni prijevoz kao cjelina, tako da će onda, ja bih rekao, sljedećim godinama nadam se da više nećemo imati problema sa prijevozom, odnosno da će uvijek biti osigurani, da će svi građani u županiji imati, ja bih rekao, sigurnost da će autobus doći, da će ga uvijek moći koristiti i da će on biti sve bolji i bolji u budućnosti. Evo, dugo se priča o integriranom javnom prijevozu koji bi u neku ruku značio spas za mnoge javnolinijske prijevoznike, pa što je s tim? Da, to je upravo ovo što sad govorim, znači on je vezan, integrirani prijevoz je vezan uz recimo integraciju autobusa i željeznice, pošto željeznica već ima javnu uslugu, ima osigurano financiranje od države, sad će se, kad se to sad provede i na razini autobusnog prijevoza, će se stvarno ostvariti svi oni benefiti koji no su sve koristi koje smo trebali imati u dosadašnjem kako bih rekao periodu, znači jer ovo je nešto što Europa implementirala već prije, ja bih rekao, minimalno 15 godina. Mi smo ulaskom u Europu preuzeli obvezu to napravimo i sad će se, nadam se, u sljedećih mjesecima i godinama vidjeti sve bolje i bolja kvaliteta javnog prijevoza i da će sve više i više građana moći koristiti tu uslugu i da će ti usluga biti kvalitetnija. Gospodine Meštrović, hvala vam na dolasku u Zapadni dnevnik. Mirna, Franjo, vraćamo se vama u studio. Duje, hvala ti na javljanju. U općini Kraljevec na Sutli je otvorena tržnica na kojoj će OPG-ovi moći prodavati svoje domaće proizvode, a građani kupovati svježe i provjereno. Otvorenje tržnice je ujedno i europski projekt kojem su podršku svojim dolaskom izrazili župan Krapinsko-Zagorske županije Željko Kolar i načelnik Dubravice Marin Štritov. Dobio je tržnicu koja se smjestila pored osnovne škole gdje će OPG-ovi moći prezentirati svoje proizvode, a građani kupovati domaće i svježe. Ključni moment za općinu Kraljevec na Sutli, našu malu općinu i za proizvođače OPG-ovce naše općine, gdje im pružamo mogućnost gdje mogu plasirati svoje proizvode. Danas je nekakav, bi rekli, početak toga svega i nadamo se da ćemo saživjeti. Interes postoji. Postoji interes ljudi koji su spremni upoznati naši proizvođači, za koje ljudi ni ne znaju da postoje na našoj općini, jer se jednostavno nisu mogli nigdje ni izlagati ni predstavljati. To je sad jedinstvena prilika gdje se mogu predstaviti. U samom projektu je predviđeno 8 štandova, znači oni su sad ovdje prisutni. Iako tržnica je samo po sebi dovoljno široka da se ovdje postavi i puno više dakle prodajnih mjesta. Za sad smo se orijentirali na one koji već prodaju na tržnicama i imaju sve potrebne dozvole. Zato jesmo odabrali srijedu jer to je jedini dan kad oni mogu. Tržnica je europski projekt, a okrenutost EU fondovima posebice zagovara župan Krapinsko-Zagorske županije Željko Kolar, koji je svojim dolaskom podržao otvorenje tržnice. Osim Kolara, podršku je izrazio i načelnik općine Dubravica Marin Štritov, budući da će na tržnici moći svoje proizvode prodavati i OPG-ovi iz Dubravica. Čestitka načelnici na provedbi ovog europskog projekta. To je vrlo bitno naglasiti, europskog projekta, jer nažalost u posljednjih nekoliko godina nije ih bilo baš previše koji su realizirali na području općine Kraljevec na Sutli, a s obzirom da nova načelnica je radila u Lagu i da te kako zna kako se piše u projekti, kako se povlače sredstva iz europskih fondova, ja sam apsolutno uvjeren da je ovaj prvi u nizu projekata koje ćemo moći prezentirati. Kao što vidite, okupilo se jedan lijepi broj ljudi, naravno to je tek početak, ali ja smatram da ima budućnosti za ovu tržnicu, obzirom da mi zapravo nemamo nikakve tržnice od Zaprešića do Klanjca praktički, tako da u ovom nekakvom središnjem dijelu mislim da je dobro pozicionirana. Naravno tu je u blizini Republika Slovenija, nadam se da će i iz tog dijela ljudi dolaziti na ovu stranu u nabavu. Što se tiče samih poljoprivrednih proizvođača koji ovdje mogu plasirati svoje proizvode, imamo i mi, evo i danas je ovdje s našeg područja, s naše općine, ne znam, jedno ili dvoje ovoga prodavača, tako da ja vjerujem da će naći oni sami svoj interes da svoje proizvode koje proizvedu na svojim OPG-ovima ovdje i plasiraju. Građani i poljoprivredni proizvođači pozdravljaju otvorenje tržnice, a s nama su podijelili i svoje dojmove. Što bi vi kupili na ovoj tržnici? Pa čujte, za mene je najbitnije cvijeće, kad se toga tiče, jer ja strašno volim cvijeće. Ja sam Ivica Balja, predsjednik sam vinarske udruge Vincek, Kraljevec na Sutli. A evo, i već smo aktivni 20 godina na terenu. To smo danas tu bili ispred naše općine, jer je to naša općina, mi smo udruga njihova, kako se to veli, svi zajedno se družimo.
Pa proizvode da imamo sve domaće proizvode, su, evo tu smo od tri naša vinara, moje osobno i od Sinkovića Mladena i Vukina Drageca. Za sad, gledajte, nismo, mi nudimo fino kvalitetna, imamo fina vina, tu rastu fina vina kod nas. Svi se nadaju da će srijeda zaživjeti kao dan kada se ide po svježe proizvode na tržnicu u Kraljevcu na Sutli. U novoj multifunkcionalnoj sportskoj dvorani osnovne škole Antuna Augustinčića u Zaprešiću odigrano je finale Kupa regije između odbojkaškog kluba Nebo i Olimpik. Odbojkašice iz Zagreba ovog su puta u gostima u Zaprešiću odnijele pobjedu s rezultatom 3:2. Nova sportska dvorana u Zaprešiću ugostila je odbojkaški klub Olimpik iz Zagreba u finalu Kupa regije, koji su odigrale protiv domaćih odbojkašica iz kluba Nebo. Odbojkašice iz Olimpika igru su otvorile s 2 seta u svoju korist, a onda su zaprešićke odbojkašice uzvratile s 2 dobivena seta. Na kraju presudio je zadnji set odigran 15-12 u korist odbojkašica iz Olimpika. Mislim da je bila lijepa utakmica u 5 setova, dosta grešaka s jedne i s druge strane, malo možda više sreće na našu stranu. I mislim da na kraju zasluženo smo osvojili taj kup. Zaslužena pobjeda Olimpika, borili su se do samog kraja, nisu odustajali od svog cilja i napravili su manje grešaka nego mi, potpuno su zaslužili. Treneri Neba i Olimpika oformili su pomlađenu ekipu s kojom će se boriti za plasman u Superligu. Ovo su mlade cure koje znaju što hoće, međutim sezona je duga i mi nemamo širok roster. Treba će nam i sreće i zdravlja i onda se nadamo i nekom visokom plasmanu. Iako mi imamo dosta mladu ekipu, praktično to su sve mlađe kadetkinje koje odlaze sutra na državno prvenstvo i zato mislim da je ova pobjeda, ovo osvajanje kupa je stvari dobar podstrek za dalje. E sad, ako se uspije u ove godine, makar ja mislim da je ove godine glavni favorit natjecanja Nebo i mislim da su jako dobro posložena ekipa, jako ih dobro vodi trener Mato Dragičević. Zaprešićke odbojkašice Neba na prethodnoj utakmici u Sinju odnijele su uvjerljivu pobjedu kući s 3:0 i na odličan način otvorile sezonu. Utakmica u Sinju bila je i svojevrsna provjera nove ekipe. Malo je tu umora, malo je tu rotacije, znači smo htjeli malo zamijeniti ove cure koje su igrali od početka, ne znači da s njima ne možemo dobiti, nije išlo, pa smo pokušali na drugi način. Nebo se za sad drži na visokom 3. mjestu tablice, dok je Olimpik na 6. mjestu. U idućem susretu Olimpik ugošćuje još jednu uspješnu ekipu od odbojkašica iz Kitro Varaždina, koje su na 2. mjestu ljestvice. Nebo će umjesto odgođene utakmice s Osijekom u 3. kolu na gostovanje kod odbojkašica, također iz Varaždina. Magistra slikarstva Gorana Težak otvorila je u Samoborskoj galeriji Prica svoju 20. samostalnu izložbu. Radovi za ovu izložbu nastali su u posljednjih 1,5 dana otkada traje pandemija, što se jasno moglo vidjeti na izloženim slikama. Naš svijet kakvog poznajemo je neupitno slomljen, dezintegriran i razbijen u tisuće komada, poručuje nam Gorana Težak svojom izložbom Dobra stara budućnost, ali ujedno i daje nadu da će nam sutrašnjica biti svjetlija. U biti to je neki alegorijski prikaz truleži u kojoj živimo. Po truleži mislim truleži demokracije, društva, kapitalizma i općenito ljudskosti. Mislim, znam da sad to sad malo zvuči distopijski, ali upravo je suprotno, jer smatram da iz te truleži uvijek se rađa neki novi život, možda nešto ljepše. Ona uspijeva u tim svim svojim vrlo slojevitim projekcijama nekih svojih snoviđenja, simbola, alegorija, metafora današnjeg društva i svijeta, pokazati da živimo u tom nekom višedimenzionalnom svemiru ili dimenzijama stvarnosti. Istovremeno smo jako naprijed otišli tehnološki, a s druge strane pokušavamo se što više vratiti prirodi i na koncu će nas zapravo progutati priroda, jer priroda ipak jača od čovjeka, od sve naše nabrijane digitalne tehnologije, tako da se Gorana zapravo jako senzibilno, kritički odnosi prema današnjem čovjeku i svijetu, međutim bez patetike, bez pretjerane naracije, nije pretenciozna i upravo u tome je ljepota njezinih slika. Izložbe u galeriji Prica imaju velik značaj za grad Samobor i Zagrebačku županiju, otkrili su nam zamjenik gradonačelnice i predsjednica županijske skupštine koji su s velikim zanimanjem proučavali izložene radove. Ovakva mjesta gdje umjetnici na vrlo
ja bih rekla, iskren i jedan otvoren način razgoličuju i stvarnost, ali isto tako u ovim žarkim, jakim bojama ja vidim i svjetlo u budućnosti. Izložbe u galeriji Price su za Samobor znače jako mnogo. Znači, samim time se promoviraju kako neki samoborski poznati umjetnici, tako i hrvatski. Nadamo se da ćemo u budućnosti vidjeti sve više nekakvih stranih umjetnika. Tako da samim time potičemo nekakvu dodatnu kulturu u Samoboru i učimo naše Samoborice nekakvim vrijednim stvarima što su neki umjetnici napravili, naslikali i jednostavno podižemo cijelu kvalitetu života. Izložba mi se jako sviđa. Iznenađen sam za veličinom radova i koloritom. Teme su zapravo dosta obskurne, ali te boje daju jedan optimizam. Dakle, ovo obskurnost kad govorim, govorim ono što je čovjek napravio, dakle, uništava prirodu. Kad smo gledali, gledali smo tamo ovo osušena drveća i tako dalje, ali ta drveća, ona jesu tamna, ali oko njih su vedre boje, što nam daje optimizam da svijet ipak neće tako završiti. Dakle, zaista posebno. I još nešto ovoga, izvanredno je pogođena dubina, dakle, slike imaju jednu perspektivu, nešto nevjerojatno, jako sam oduševljen, nešto posebno, često imamo i izložbu prostor, ali ovo je zaista nešto posebno, oduševljen sam. Svi zainteresirani izložbu Dobra stara budućnost u galeriji Price mogu pogledati do 21. studenog. A kakvo će vrijeme biti sutra, otkriva nam naša Barbara Rabbar. Sutra se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije u prvom dijelu dana očekuje umjerena na oblaka, dok će prema kraju dana prevladavati sunčano vrijeme. U jutarnjim satima na nekim područjima bit će moguća i magla, dok temperature neće prelaziti 4 stupnje Celzijusa. Najviša dnevna temperatura na području grada Zagreba i Krapine kretat će se oko 13 stupnjeva, a na području Velike Gorice i Zaprešića oko 14 stupnjeva Celzijusa. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jednog zapadnog dnevnika. Informativni program pratite i sutra u podne u 17.30 i konačno zapadni dnevnik u 20 sati. Do tada, lijep pozdrav. I doviđenja.